Ono što mogu reći kao koordinator Dubrovačko-neretvanske županije, dao sam sve od sebe, a vidim i mnogi drugi volonteri na terenu da su dali sve od sebe. Unatoč lošem vremenu, vidjeli ste zadnjih 5, 6, 7 dana svaki dan kiša, mi smo bili prisutni tamo gdje smo mogli biti, gdje smo imali neke nastrešnice, naravno gdje smo imali dozvolu. Trudili smo se, radili smo puno, a za ishod ne znam. Iskreno, ja još ne znam kakva je situacija u našoj Dubrovačko-neretvanskoj županiji. Mi danas skupljamo potpise, kao što znate, do sinoć u ponoć smo mogli prikupljati potpise, danas skupljamo liste, tako da nemamo još točan uvid koliko smo skupili niti u gradu, a kamoli u županiji.